Izložba je priređena povodom stogodišnjice oslobođenja grada u Velikom ratu. Osnovna ideja je da se i na ovaj način bar donekle približi ovo značajno razdoblje naše istorije, uloga Trebinja i Hercegovine u tadašnjoj Jugoslaviji. Izložba je podijeljena na nekoliko odjeljaka, znači govori o društveno-političkim prilikama, strukturi stanovništva, privredi, saobraćaj, transport, prosvjetne prilike, nacionalna i kulturna društva, sport i zdravstvene prilike toga vremena. Znači, pokušali smo da objedinimo sve ono što je bilo bitno u tom periodu i čime je Hercegovina mogla da doprinese u tada već velikoj Jugoslaviji. Otvarajući izložbu, gradonačelnik Trebinja Luka Petrović ukazao je na njen značaj, s obzirom da donosi slikovito i dokumentaristički jako osvjetljenje na bitan dio istorije, od momenta trijumfa u Velikom ratu do početka nove okupacije. Kad pominjem zahvalnost autoru izložbe, gospodinu Zoranu Mijanoviću, mislim na odgovore bez kojih ovdje niti možemo živjeti, niti možemo opstati. Do tih odgovora mislim da smo mi u Republici Srpskoj već došli. Ono osnovno je u našoj kolektivnoj poruci. Prvo Republika Srpska, a zatim sve ostalo. Uvjeren sam da će i mlađe generacije prihvatiti i podijeliti jedan ovakav politički stav, jer istorija će pokazati da bilo kakve simbioze na ovim prostorima donose samo nove dileme, glavobolje i sukobe. Mi nismo protiv multietničkog društva. Znamo da su suprotne ideje prevaziđene i retrogradne, da su u globalizovanom svijetu nelogične i apsurdne. Ali baš zato obavezni smo da više pažnje posvećujemo očuvanju svog identiteta i dosljednom istrajavanju na političkom usmjerenju i pravcu. Među izloženim dokumentima, pratećim tekstovima i starim fotografijama posebno se izdvaja zastava koju je preko Solunskog fronta u rodno Trebinje donio Savo Vuković. Čin ovog rodoljuba utoliko veći ako se zna da je napustio američki san i poput mnogih dobrovoljaca stao na branik otadžbine. Taj barjak znači je 20. godina negdje prošloga vijeka ukazom kralja Aleksandra, odlikom ovom lentom koja je ovdje izložena pored barjaka, znači koja je u odličnom stanju. Znači, barjak je bio u našoj porodičnoj kući u selu Zagori gdje se ovaj moj djed rodio, gdje je živio i on je nošen po svečanostima i po svadba i pošto se pojavila neka oštećenja, djed ga Savo je znači, dao u našu crkvu Zagori. Kad je, znači, posle drugog svjetskog rata, pošto je bila crkva u lošem stanju vlagno, onda su ga trebinski svještenici prebacili u saborni hram i tu je se, on je ustajao na počasno mjesto pored vladičanske stolice. Zastava je restaurirana 2016. godine i od sada će biti dio stalne postavke Muzeja Hercegovine. Za razliku od zastave koja je preživjela, sudbina Save Vukovića bila je drugačija. Stradao je u drugom svjetskom ratu, a tijelo nikada nije pronađeno. Ova izložba realizovana je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i gradske uprave u organizaciji Muzeja Hercegovine.